czy chrześcijan. Sad ćemo još biti prevruć. Dogovorili smo lijepo vrijeme. Dobar dan. Dobar dan. Svaka čast. Vidi se ko ima utjecaja. Čovječe, bit pisao u crkvi. Više na jedne godine kad je bilo minus 22 stupnje, ima tome jedno 4 godine. Minus 22 stupnja. Smrzli smo se. Nikad zadovoljni, ja? Ja te već počeo žali da mi je prevruće. Pa je doći. Reci kuća stavio. Šta da ti kažem, kad sve znaš. Gdje je gazda? Evo čekam. Svi će odavde doći. S koje ste vi strane doći? Preko Žežine. Thank you.
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Znači, sestre, od srca vas pozdravljam da hodi u ovoj crkvi, kao što vidite, crkvi koja je pretrpila sve užas rata, koji su i danas živi. Ovu svetu misu prikazujemo na nakon za sve poginule, umrle i nestale hrvatske branitelje u operaciji Vihor. I isto tako, 17. je obljetnica smrti prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, i ovu svetu misu služimo i na nakon njegove duše. U došašću smo, evo, grabimo polako prema Božiću. Božić kao blagdan, prvo što ljude asocira na radost, na zajedništvo, na obitelj, pa neka se i to zajedništvo osjeti i na širim društvenim slojevima i područjima. A mi, da bismo mogli dostojno slaviti ovu svetu misu, priznajemo pred Gospodinom ono što ne priznajemo pred drugim ljudima, a to je da smo slabi, da smo grešni i da nam je potrebna njegova milost. Ispovjedam se. Bogu svemogućem i vama, braćo, da se riječi rovnog, mišlju riječi u djelom i profesom, moj grijeh, smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Svemogući i milosrdni Bože, dok hitimo u susret Tvome Sinu, daj da nas zemaljske obveze i brige ne smetu. Nebeska mudrost Tvoje riječi nek nas uvede u zajedništvo njegove sudbine, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke, vjekova. Izvolite sjesti. Čitanje knjige Sirahova. Usta prorok Ilija kao oganj, riječ mu plamtjela kao buktinja. On je na njih donio glas i revnošću je svojom umanjio njihov broj. Po riječi je Bože nebo zatvorio i tri puta oganj s neba sveo. Kako li si slavan bio, Ilija, u čudesima svojim? I može li itko dičiti koliko ti? Podignut si bio u vihoru ognja, u kolima s plamenim konjima. Doći ćeš, pisano je, s prijetnjama u pravo vrijeme, da umiriš srdžbu Božju prije nego što ona provoli, da obratiš srca otračka sinovima i da obnoviš plamena Jakovljeva. Blago onom koji ćete vidjeti i onima koji su usnuli u ljubavi, jer mi ćemo posjedovati život. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Bože, obnovi nas, razvedri srce svoje i spasi nas. Bože, obnovi nas, razvedri srce svoje i spasi nas. Pastiru Izraelu, počuj. Ti što sjediš na kerubima, zablistaj. Probudi silu svoju, priteci nam u pomoć.
Bože, obnovi nas, razvedri srce svoje i spasi nas. Vrati se, Bože, nad vojskama, pogledaj s neba i vidi. Obiđi ovaj vinograd, zakrili nada desnice svoje, sina kojeg zasad odgojil. Bože, obnovi nas, razvedri srce svoje i spasi nas. Tvoja ruka neka bude nad čovjekom desnice tvoje, nad sinovima čovječim kog zase odgoji. Nećemo se više odmetnuti od tebe, poživi nas, a mi ćemo zazivati ime tvoje. Bože, obnovi nas, razredri srce svoje i spasi nas. Aleluja! Ja sam put, istina i život, govori Gospodin, niko ne dolazi Ocu osim po meni. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Dok su silazili s gore, učenici upitaše Isusa, što dakle pismoznanci govore da prije treba da dođe Ilija? On im odgovori, Ilija će do duše doći i sve obnoviti. No velim vam, Ilija je već došao, ali ga ne upoznaše, već učiniše s njim što im se prohtjelo. Tako je i sinu čovječijem trpjeti od njih. Tada razumješe učenici da im to reče o Ivanu Krstitelju. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Izvolite kratko sjesti, draga braćo i sestre. Evo, Evanđelje nam govori zapravo o Isusovoj spoznaji, o saznanju što će mu se dogoditi na kraju njegova ovozemaljskog poslanja. Usporedio je se s Ilijom, jer su mnogi isto često pitali, je li ovo Ilija? A tko je bio Ilija? Naš, evo, zaštitnik vojne kapelanije, zaštitnik grobova. Ilija je u par crta bio čovjek koji nije imao kompromisa sa zlom, nije imao kompromisa sa grijehom. I zato je, naravno, smetao ljudima koji se s time nisu slagali. Isto tako i Isus je završio svoj ovozemaljski život pobjedom na križu, ali na jedan za nas ljude grozan način, razapinjanjem. A upravo smo ga mi razapeli kojima je smetalo ono što je on činio. Jer Isus nije išao, kako su svi vjerovali, za političkom promjenom sustava, nego za promjenom srca koje će kasnije promijeniti i sustav gdje Židovi žive. Ono što vam želim reći je, ima jedan psalam koji govori, kaže, naraštaj ukazuje djela tvoja, silu tvoju navješta. Koja je to poruka koja nam je danas upućena sa tim psalom? I dalje psalam govori, kaže, neka kazuju slavu tvoga kraljestva. Pa Bog nas, kroz svoju riječ, kroz evanđelje, upućuje sve nas ovdje, mene, na čuvanje tradicije, baštine i slavu. I danas, pa i prije 2000 godina, ljudski rod je isti. Izvana smo se malo promijenili, ušminkali, civilizirali, ali srce čovječije je isto. Pohlepno, zavidno, licemjerno, sklono podjela. I što me sad to sve potaklo da ja zapravo o tome propovijedam danas? Pa sigurno neki događaj, neki protekli događaj u lijepoj našoj domovini, pa evo, na primjer, oko jednog spomenika, jednoj slavnoj postrojbi, kojima zapravo smeta nekakav pozdrav, nekakav grb, a dok su bili potrebni po bojištima, dok su krvarili, tada su bili u redu. Tada su bili dobri dečki koji su išli dok smo mi na špicama ispijali kavu. Danas su oni, sutra ćete biti vi. A šta je problem? Problem je što ta glasna manjina je glasnija od vas šutljive većine. A isti ti kojima im smetaju povijesni pozdravi, ne smetaju im te iste kune koje su možda bile u tom nekom datom razdobu. Sljedeće će sigurno biti naša himna. Ja očekujem da je lijepa naša, isto izvođena u nekom razdoblju, isto tako će doći da im smeta. A sve će to tako ići dalje dok li mi tako dopustimo. Odgovornost je na nama. Čak na nama mlađim generacijama i mlađim naraštajima kojima ste vi predali ovu domovinu na čuvanje
i na baštinu. Inače, ne volim iskreno propovijedati, pa ni čak domoljubno, ne gledam sam politično, nego domoljubno, volim se držati evanđelja. Ali kad sam potaknut nekim događajima, moja je dužnost kao svećenika da kažem što mislim. Jer mi smo svećenici danas postali kamilica. Kamilica naspram svećenika kakvi su bili u 19. 18. stoljeću. Sveti Ivan Kapristan uzeo je mač u ruke i spašavao Hrvatsku od Turaka. Danas da ja tako nešto napravim, možda bi me izbacili iz Srba. Hoću vam reći, drugačije je bilo vrijeme, svećenici su bili svoj narod, svjedočili su jasno i glasno, bez straha da će ih medijski razapeti. Isto tako i vi, svjedočite bez straha. E koji je sad naš problem? Pa evo, danas je obljetnica smrti prvog hrvatskog predsjednika. Ja sam godinu i nešto dana u vojarni, ja još nisam čuo ni jednu jedinu rečenicu od doktora Franje Tuđmana. Smiješna sama. Nije bio svetac, ali nije bio i najveći grešnik. Jer naš prvi hrvatski predsjednik, takav kakav je, naš je, ne smijemo ga se stiviti. Utorak će doći novi, mladi, novi, i baš će ih pitati u kapelu koliko neke stvari znaju o svojoj postoji. Grb onaj koji nosiš, za koju plaću vidiš, koliko znaš, koliko je monaka poginuo na onim spomen počama u kapelu, onome, kako ja kažem, u zolejima, krvi, čast, hrvatska mladu. To se trebalo mi zapiti. Jedna metropola, glavni grad Zagreb, nema veličine ove svijeće da nam spomeni prvom hrvatskom predsjedniku. A mi o nečemu pričamo, to je sramota. Sramota. A da ne bude sve, nekakvim možda kritikama, nekakvim negativnim tonovima, ali jednostavno čovjek mora progovoriti o nečem što ga žulja. Sedam Isusa i gubala. Dolazi 10 gubala. Isus ozdravlja svih 10. 9 odlazi i zaboravlja. Jedan se samo vraća. Tako isto i vi kad ste 91. 92. i svih tih godina krvaru, branu. Jedni gubavci mu se zahvaljuju, kojima je bila potrebna pomoć, a ovi ostali zaboravljaju na to da su stekli svoju slobodu, svoje pravo na mišljenje, svoje pravo na pljuvanje po našim svetinjama, zahvaljujući vama. I to ljudi zaboravljaju. Ipak je ostao jedan zapravo dio našeg naroda koji kaže hvala branitelji, hvala predsjedniče, jer vi niste bili mladi. Ne. Niste bili ni topli, ni hladni, ste bili odlučni. A to Bog traži od nas, kako u svakodnevnom životu, tako i u vjeru. Da se držiš onoga što si odlučio, jer nemoj tu ni biti, ni ulaziti. Neka nam Gospodin i dobri Bog pomogne na tom putu i našoj domovini da nam bude bolje. Amen. Okupljeni u zajednicu Božjega naroda, molimo braće i sestre da Gospodin po nama objavi i ostvari svoje djelo spasenja u svijetu, molimo te. Da tvoj narod bude vjerom i ljubavlju do taj svog ovoga čovječanstva što ga ti svojim spasenjem podižeš, molimo te. Da zalaganje tvojih sinova i čeri širom svijeta poraste mir i blagostanje među ljudima, molimo te. Da tvoj narod bude kao jedno tijelo, osjetljivo na trpljenje svakog svog kuda, molimo te. Da trajno osjećamo pomoć nebeske crkve, molimo te. Da sve poginule, umrle i nestale hrvatske branitelje, u operaciji Vihor i za našega predsjednika dr. Franju Tuđmana, primi Gospodinovo svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Bože, ti si nas kupio kao narod, molim te. Od vodstva svoga Sina, usliši naše molitve i daj da postanemo narod savršen po Kristu, Gospodinu našemu. Izvolite se. Blagoslovim se, Gospodine Bože svega svijeta, koji da rešio se prinosno kruštati, da prinosimo oplod zemlje i radovanje čovječih postaće nam krupom života. Blagoslovim Bog uvijek. Благодарю.
Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primili smo vino što Ti ga prinosi. Ono plod trsa i rada Boga čovjeka i postaće nam piće duhovno. Blagoslovljen Bogu je primio. Gospodine, od mog bezakonja i od grijeha me mojeg očisti. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz Tvoje Gospodine, nek nas ponizne molitve i skromni prinos pomire s Tobom. Ne možemo se pouzdati u svoje zasluge. Priteci nam u pomoć svojom milošću. Po Kristu, Gospodinu našemu, Gospodin s vama, gore srca i hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Svemogući i Vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je već došao uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji nauk i otvorio nam put vječnog spasenja, da bismo primili ono što sada kao obećano budno čekamo. I stoga, s anđelima i arhanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave slavimo bez prestanka. Svet, svet, Gospodin, Bog, sveti Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove da nam postane tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Amen. Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slavimo, slaveći davno spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života, stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smijeno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere jednu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršio ljubavi zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Vladom i svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koje uslušaju nadi uskrsnuća i svih koji preminuli u Tvom smilovanju privedi im svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja svijemu moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, svijet sjeni Tvoje, dođi čarstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodin bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Družite mir jedni drugi. Ja ću Božiću, možda je svijetan daruje na mjeru.
onima koji su pozvani na gospodnju jagnjad. Pomolimo se. Gospodine, nagradi se na slobodi djelu. Smjerno te molimo po sudjelovanju u ovom tajstvu, nauči nas u svijetu svoje mudrosti, zemaljskim se dobrima pravilno služiti, a za nebeskim težiti. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Braćo i sestre, baš sam pripremio puno pričesti, mislio sam da će se vas se više pričestiti, u biti samo poticaj, Božić se približava, Božićna ispovijed, pa na svojoj župi, naravno, iskoristite tu svoju mogućnost da se pomirite s Bogom, naravno, malo to i druga stvar, evo vidite, prvi put sam u ovakvoj crkvi, znači, koliko god ona ovako djelovala, estetski razvaljena, razrušena, toliko je s jedne strane zapravo lijepa. Lijepa je zato što tiho svjedoči nešto što je se dogodilo i što je bilo. Mi imamo danas nove crkve, čiste crkve, moderne crkve, a koje nisu osjetile možda to mučeništvo, možda tu žrtvu, a ovdje se vidi da taj duh je tu prisutan. I doista, evo ono što sam rekao i na propovjedi, nadam se da će iz godine u godinu biti među vama mlađih ljudi, vaših sinova i kćeri koji će dolaziti i nastaviti slavu vas koji ste za ovo stvorili i krvali. Još nije misa završila, tišina malo, hvala. Pozdravljam i predstavnike i županije i ovdje ovog mjesta isto i vas i svih udruga koji ste tu došli. Božić se bliži, mi se nećemo vrlo vjerojatno mnogi od vas vidjeti samo, želimo već unaprijed vama i vašim obiteljima, doista od srca, sretan, blagoslovljen Božić, sa što manje briga i problema, a ako i dođu, da se znate, evo, svima nas, Bog vas blagoslovi. Gospodin se. Blagoslovi vas se čuvalo sve mogući Bog, Otac i Sin, i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bog vas. Ja sam prije.
Moramo dolaziti, da sunce mi lupa u ovo. Ima tu mislim. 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 Ima tu mislim.
Pozivamo vas da se minutom tišine prisjetimo svih poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu i akciji Vihor, te prvog predsjednika Republike Hrvatske dr. Franje Tuđmana, kojem je danas 17. godišnjica njegovog pokoja. Neka im je vječna hvala i slava. Poštovane obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovani ratni veterani, poštovani prijatelji i uzvanici, dobrodošli na obilježavanje 25. obljetnice akcije Vihor. Čast mi je u ime kluba veterana 102. brigade i udruge veterana 2. gardijske brigade Gromovi posebno pozdraviti članove obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Srdačne pozdrave upućujem i županu Sisačko-moslavačke županije gospodinu Ivi Žiniću. U ovoj prigodi pozdravljam sve nazočne veterane i branitelje, posebice sudionike operacije Vihor iz 102. brigade Hrvatske vojske Zagreb, 2. gardijske brigade Gromovi, tenkiste OMB-a, OKB-a, 78. samostalne bojne Glina i specijalne jedinice policije OSA Sisak. Ratne zapovjednike tih postrojbi svih razina. Pozdravljam predstavnika grada Gline, pozdravljam načelnika općine Lekeni gospodina Ivicu Perovića sa suradnicima, predsjednika mjesnog odbora Šišine gospodina Zlatka Banića, vojnog kapelana Tigrova i Gromova iz Petrinjske vojarne Don Antonija Mikulića, predstavnike braniteljskih udruga i sve vas
drage nazočne na goste. Napadna vojna, vojno-redarstvena operacija u Domovinskom ratu nazvana Vihor odvijala se 12. do 15. prosinca 1991. godine s ciljem oslobađanja dijela Pokuplja i Banovine od velikosrpskog agresora. Na zapadnom dijelu tadašnje Petrinjske bojišnice oslobođeni su dijelovi sela Slane i Glinske Poljane, dok je na sjevernom dijelu Glinskog Pokuplja operacija zbog objektivnih razloga nije rezultirala uspjehom. U ovoj akciji poginula su 22 hrvatska branitelja, 13 iz sastava 102. brigade Hrvatske vojske Novi Zagreb, 6 iz 2. gardijske brigade Gromovi, 2 iz 78. samostalne bojne Glina i jedan pripadnik specijalne jedinice policije OSA Sisak. 20 branitelja je poginulo nedaleko od mjesta gdje stojimo, na pravcu napada Šišine, Zgračanica, Stankovac, a dvojica na pravcu Slana, Glinska Poljana. Žrtva naših poginulih branitelja i vrijednosti za koje su se borili neka nas ohrabljuju i nadahnjuju. Zato se prisjetimo njihovih časnih imena. Robert Bartović, Nenad Bičanić, Boris Car, Nenad Cetin, Darko Koleno, Ivica Miketuk, Mladen Rubić, Tomislav Sukobljević, Božo Širanović, Darko Šolić, Mario Tanko, Ivan Vučetić, Ante Zrile, Siniša Janjić, Mladen Kušar, Damir Pokić, Damir Sajko, Milan Turkaj, Pave Žgela, Ivan Cestarić, Nikola Dujmić, Žarko Raf. Sada ću moliti predsjednika 102. brigade, kluba 102. brigade Hrvatske vojske, gospodina Željka Vranića, da nam se obrati prigodnim riječima. Izvolite. Herojima, časnim braniteljima 102. brigade Novi Zagreb i herojima, časnim braniteljima 2. gardijske brigade i ostalih postrojbi. Oni su na ovim prostorima prije 25 godina svoju žrtvu nesebično gradili u same temelje Hrvatske države. Mi to nikad ne smijemo zaboraviti jer njihova žrtva nas obavezuje. Ne samo da ih se sjetimo od obljetnice do obljetnice, nego da svaki dan živimo i stvaramo jedinu nam Hrvatsku. Jer, kao što smo rekli na ovom spomeniku, borili su se i ginuli, nestajali i umirali za slobodu, samostalnu demokratsku Hrvatsku, izgubili su živote, ali su ostvarili neizbrisiv trag i poruku za budućnost koju nisu dosanjali. I na kraju, kao i svi moji prethodnici, dozvolite mi da se podsjetimo prvog hrvatskog predsjednika samostalne Republike Hrvatske i prvog vrhovnika Hrvatske vojske, doktora Franje Tuđmana, koji je preminuo na današnji dan prije 17 godina. Neka mu je vječna slava i hvala. Molim vas sada da saslušate sudionika, jednog od sudionika operacije Vihor, ratnog zapovjednika pukovnika Hrena, da vam ispriča u par trenutaka što se je događalo na ovim prostorima. Hvala. Sve vas lijepo pozdravljam, pogotovo roditelje i obitelji poginulih branitelja, kao i sve branitelje i predstavnike politike. Ja neću ovoga dužiti, samo bi vam htio reći šta se je događalo između 12. i 15. 12. 91. godine na ovim prostorima. Krenula je operacija Vihor. Zašto je ona tako značajna? Značajna je zbog toga što je to prva napadna operacija Hrvatske vojske
gdje su učestvovale brigade Hrvatske vojske. U toj operaciji učestvovalo je 6 brigada Hrvatske vojske, nekoliko samostalnih postrojbi, već su nabrojene, koje su isto činile kao jačinu jedne brigade. Znači možemo govoriti o 7 brigada na ovom području. Cilj te operacije, koji je bio cilj te operacije? Cilj te operacije je bio da se forsira rijeka Kupa, jer preko one strane su bile neprijateljske, odnosno JNA i četničke, zbijanje na bosansku granicu. Zašto po ovom pravcu? Onaj koji je planirao zadaću, to je dobro osmislio, jer je taj pravac spoj 21. i 39. neprijateljskog korpusa na ovim područjima. 21. korpus to je onaj koji se je predao u Oluji, a 39. je na ovim područjima za vrijeme Oluje razbijen. Jer se je pretpostavljalo da je tu najmekši teritorij i da tu imaju najslabiju obranu. 102. brigada u toj operaciji Vihor dobila je najtežu zadaću koju inače vojske svijeta dobivaju, a to je iz pokreta forsiranje rijeke, u ovom slučaju Kupe, i napad na utvrđenog neprijatelja. Brigada je bila razmještena od 60 do 65 km od ovoga područja. Zapovjed je dobivena 11. prosinca, negdje oko 20 sati, i išlo se u izvršenje te zadaće. 12. prosinca u 5 sati je trebala početi akcija, što je i počelo. Preko pontonskog vozila koje je bilo tu u Šišincu, na drugu stranu je prebačena kompletna prva bojna i dvije satnije druge bojne. A preko Letovanića u područje Farkašića i onog dijela područja je ušla treća bojna i počele su borbe. Moram napomenuti da prije ulaska 102. brigade preko rijeke Kupe je specijalna postrojba, u zapovjedi to piše ATJ, makar se oni bune ovoga da nisu ATJ, nego specijalna postrojba OSE. Jel? Oni su u principu očistile selo Stankovac od neprijateljskih formacija. Prešla je oklopna grupa druge gardijske brigade u jačini 8 tenkova i 2 oklopna transportera i još su OSE sa tim tenkovima i dijelovima postrojbe očistili to selo ovoga Stankovac i krenulo se je dalje. Naravno, odmah moram napomenuti, a to i svi znamo, da ta akcija na konačnici nije uspjela. Po meni su, obzirom da sam učesnik i da sam bio upoznat sa svim detaljima, obzirom da sam u to vrijeme obnašao dužnost načelnika veze i sve informacije su se išle preko mene i u operativnu grupu Sisak. Prva stvar je bila što nam je stradao taj nesretno tenk u području Gračanice, a onda se ustanovilo da desnog krila nemamo. Desno je krilo trebalo biti 10. TO brigada koja se uopće nije pojavila. Došlo je s ove strane do povlačenja. Nadalje, prva bojna je krenula po zapovjedi, dalje došla je do sela Babića, naletila na neprijateljske tenkove, zapovjednik, pokojni pukovnik Car, tražio je potporu topništva operativne grupe Sisak koju nije dobio. Na moje inzistiranje nekoliko puta jednostavno nije bilo nikakve topničke potpore i došlo je do povlačenja. Sa lijevog krila gdje je djelovala druga gardijska brigada, tamo je bila naša treća bojna koja se nije mogla pomaknuti dok druga gardijska brigada nije, odnosno druga bojna, mislim da je to bila, nije očistila Svetu Katarinu. Jer na Svetoj Katarini je bilo topništvo koje je tuklo po toj trećoj bojni i oni jednostavno su bili, eto, prikovani za zemlju. Inače, ovaj prelaz tu u Šišincu je bio stalno pod neprijateljskom vatrom. Ja se sjećam ovoga 12. navečer, ovaj Šišinac je gorio. To je bilo sve u plamenu. I 13. je već počelo izvlačenje ovoga boraca.
jer desno krilo nismo imali, došlo je do određene panike i ono što je karakteristično, 102. brigada ali imala vozila iz popisa, znači civilna vozila, po svojim gabaritima nisu se mogla prevoziti preko, tako da je određena municija, minsko-eksplozivna sredstva, rakete za ose, sve je to bilo u tim vozilima i ta vozila su posle tu od tih topničkih njihovih udara i nastradala. Došlo je do povlačenja i jedino što se uspjelo na koncu osvojiti ta Sveta Katarina i taj dio područja osloboditi od snaga, ne znam, nekakvog kumanovskog bataljona. To samo govori od kud su oni sve vojsku dovlačili na ova područja. Evo, čuli ste koliko je bilo ovoga poginulih, od 102. brigade 13 i još sve skupa 22 poginula na ovim područjima u ovoj operaciji. I ono što je isto veliki udarac za ondašnju hrvatsku vojsku koja se ipak stvarala, to je izgubljena su 8 tenkova i 2 oklopna transportera. Rekao sam na početku da je jedan tenk uništen, a kaj sa ostalima? Pa taj sketski prelaz samo je nestao, kao da je neki čarobnjak došao, nema ga. I tenkovi nisu ovoga mogli preći, ovi 7 i 2 oklopna transportera, preći na ovu našu stranu, gdje su bile naše snage, tako da ih je ondašnji zapovjednik, ne znam sad nekak, Čejak, satnik Čejak, morao ovoga uništiti. Pa mu je posle suđeno i tak dalje, naravno da je oslobođen. A zašto je taj sketski prelaz nestao, to morate pitati. Eto, ja znam zašto je nestao, ali to nije sad ovoga prigoda da to iznosim. Evo, to sam vam samo htio ukratko opisati tu akciju Vihor i onda kao kad smo osnovali ovoga klub, onda smo odlučili da tu izgradimo taj naš spomen gaj za cjelokupnu brigadu, odnosno za sve poginule pripadnike brigade, gdje smo uključili i ta 4 naša tenkista, jer su poginuli u našem postroju, a trebali bi i razmišljati da i ostale ovoga tu stavimo na ovaj jedinstveni spomenik. Evo, toliko sam ja samo htio vama reći. Hvala vam lijepa. Sada ću zamoliti do predsjednika Udruge 2. gardijske brigade Gromovi, gospodina Nenada Bužanića, da nam se u 2-3 rečenice obrati. Izvolite. Poginuli. Vas, prijatelje i svih udruga koji ste došli ovdje odati počast i drago mi je da se okupljamo u što većem broju. Zahvaljujem se svima ostalima, znači nosiocima i političkih vlasti i općinama i gradovima, znači što dolaze svake godine u sve većem broju i daju na važnosti, znači ove obilježbe 25. a nadalje ćemo valjda nastaviti i nadam se da ćemo se okupljati u što većem broju. Zahvaljujem se svima što ste došli danas i Bog nas poživio. Hvala vam lijepo. Hvala. Zamolit ću predsjednika Udruge specijalne jedinice policije OSA Sisa, gospodina Srećka Telara, da nam i on kaže 2-3 rečenice. Poštovane obitelji, dragi prijatelji, ratni veterani, sudionici vojno-redarstvene akcije Vihor, poštovani uzvanici, pa evo, s obzirom da sam bio i u to vrijeme dionik te akcije i ratni zapovjednik koji je vodio 110 pripadnika specijalne policije koji su, moram ispraviti kolegu, akcija Vihor je krenula 11. Mi smo već negdje oko 11 sati navečer bili u selu Orleković, parkirali vozila i pod okriljem noći se spustili upravo ovom cestom pješke do prelaza tu dole na Kupu zajedno sa samostalnom bojnom Glinskom smo prešli preko Kupe
kroz minsko polje prošli neprijatelju iza leđa, znači to je bio cilj naš i naša zadaća, i da ujutro, znači nekako svitanje, da krenemo u oslobađanje upravo ovog dijela Stankovac, Gračanica, sve do Zaloja, i to smo napravili. Na tom području smo uništili neprijatelja u broju 24 neprijateljska vojnika. To je bio nekakav vod njihov, i oko 15 sati ja sam postrojio svoje pripadnike. Poginulog Žarka Rafa smo, jer on je bio na onoj zadnjoj otpornoj točki koju smo uspjeli savladati upravo uz pomoć jednog tenka koji je već bio tamo preko. Onaj jedan je otišao malo ranije i stradao je u most, u biti nije vidio taj most koji smo mi dignuli u zrak da nam neprijatelj ne dođe s tog desnog boka. I upravo uz pomoć znači oklopnih vozila smo uspjeli tu zadnju otpornu točku savladati i doći do našeg Žarka Rafa koji je bio upravo kod tog mjesta. Imali smo 3 ranjena pripadnika i naša zadaća tu završila. Znači, to je bio zadatak da očistimo i da omogućimo. Ja tada nisam znao da je to 102. brigada, znao sam samo da će to biti veći broj vojnika i oklopnih vozila, i mi smo se vratili u 15 sati upravo ovom cestom nazad kojom smo i došli za Sisak. Tako radi istine da kažemo i to. Drago mi je što se okupljamo na ovom mjestu i sigurno da moramo naša sjećanja držati upravo ovdje, jer tu se stvarala povijest Hrvatske države u krvi i teško smo je izborili. Samostalnost i neovisnost, i upravo na tom tragu trebamo i ostati radi naših prijatelja koji nisu ovdje više sa nama. To sjećanje mora biti vječno i moramo je prenositi na mlađe naraštaje. Hvala vam lijepo još jedanputa i želim vam svako dobro u daljnjem životu i da se još dugo godina vidimo na ovom mjestu. Hvala. Hvala. Molim zapovjednika, jednog od zapovjednika postrojbi hrvatskog branitelja, župana Sisačko-moslavačke županije, gospodina Ivu Žinića, da nam se obrati prigodnim riječima. Izvolite. Drage obitelji poginulih, nestalih hrvatskih branitelja, vas prije svega pozdravljam. Pozdravljam hrvatske branitelje i ratnike koji ste danas ovdje došli, a pogotovo sudionike vojne operacije, vojno-redarstvene operacije Vihor, koja se prije 25 godina odvijala na ovom prostoru. Evo, pozdravljam vojnog kapelana, evo i sve vas uzvanike, drage prijatelje, domaćine ovdje iz ovog mjesta Šišinca koji ste ovdje zajedno s nama. Doista je ovo dan kada moramo se prisjetiti svega onoga što se događalo, a zasigurno, kao i moj ratni prijatelj Srećko Telar, o ovoj operaciji mogu puno govoriti. Pa evo, pozdravljam i sve branitelje, dakle, a pogotovo one koji su u tim jutarnjim satima 11. na 12. prosinca krenuli u forsiranje rijeke Kupe i uništavanje neprijateljskih snaga, te omogućile napredovanje daljnim postrojbama hrvatske vojske. Bio je taj dan, dakle, drugi dan gotovo sličan ovome, sunčan, prekrasan dan, ali temperature su bile za desetak i više stupnjeva ispod nule. Dakle, nisu to bili baš uvjeti normalni, bilo je to nešto što, evo, doista i specijalna policija Ose i Siska, a evo i 78. bojna koje su radile zajedno, dakle, 110 specijalaca i otprilike 110
hrvatskih branitelja, tada gardista 78. samostalne bojne, krenuli su upravo ovako kako je Srećko i naveo. Ali evo moram reći i kao tadašnji ratni zapovjednik i na neki način čovjek koji je kreirao početak te operacije, sjećam se kad je Srećko došao kod nas u Vratečko i gdje smo zajedno planirali na koji način ćemo uspješno izvesti ovu operaciju. Doista je to bilo nešto što evo nama koji smo već imali određenog ratnog iskustva nije bilo jednostavno, ali moram priznati da je ta akcija u početnoj fazi izvedena profesionalno, vrhunski, vojnički, po svim pravilima, da evo imali smo jednog poginulog, nažalost Žarka Rafa, bilo je tu još nekoliko ranjenih, ali evo toliko je dobro bila izvedena da je očekivali smo svi da ćemo već sutra dan ili za dva dana doći do grada Gline otkud evo i dolazimo. Nažalost, u planiranju cijele te operacije tadašnje zapovjedništvo nije vodilo računa i po meni, jer i kasnije sam sudjelovao u mnogim raščlambama, jer i vezano za ovu operaciju bilo je određenih i suđenja i svega ostalog, jer smatralo se da određeni ljudi nisu bili dorasli tom zadatku. Rečeno je da je sudjelovalo 7 brigada. Ne, nije sudjelovalo, trebalo je sudjelovati 7-8 brigada i upravo taj dio koji je trebala napraviti tadašnja 10. brigada teritorijalne obrane, kasnije 153. brigada Hrvatske vojske, forsirati također rijeku Kupu na području Pokupskog, nije se dogodilo. I mislim da je tada trebalo ne uvesti 102. brigadu koja nije bila tog trena spremna za ovako naporne i, rekao bih, komplicirane daljnje operacije, jer 102. brigada je bila neposredno ili 10 dana prije toga mobilizirana. Dakle, ljudi nisu bili spremni i malo je rekao ovdje načelnik veze, tadašnji naš kolega koji je prije mene govorio, da je bilo malo i panike. I jedan od faktora zbog čega nije uspjelo, jedan, neću reći da je to i presudno možda, je bila panika. Dakle, ta jedinica nije bila spremna za ovakvu operaciju. Tu je po meni trebalo uvesti drugu gardijsku brigadu i izvršiti napad, daljnja napadna djelovanja prema Maloj Solni, prema Viduševcu i vjerujte da bi tada bili u dva dana na domak Gline. Nažalost, to se nije dogodilo. Dogodilo se upravo suprotno i na neki način i ova zapovjed koju je dobila specijalna policija nakon izvršene zadaće da se vrati nazad, pomalo je u redovima određenih ljudi stvarala nelagodu i paniku. Ali evo, smatram, bez obzira što je u toj operaciji ukupno poginulo 22 hrvatska branitelja, da je ona imala itekako važnu ulogu u kasnijem razvoju događaja, jer nakon dan dva druga gardijska brigada uspješno je izvršila napadno djelovanje iz Slane prema Glinskoj Poljani i uspjela gotovo doći do glavne komunikacije Petrinja-Glina. Dakle, nešto što je kasnije pripomoglo u razvoju ratnih događaja pa i u samoj pobjedonosnoj vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. To je nešto evo što zasigurno Srećko i ja možemo puno toga pričati, ali evo ima i puno ovih naših branitelja, specijalaca koji su tada bili i koji puno toga znaju kao i ja, ali evo ovo nije prilika da o detaljima govorimo, nego evo o kontekstu svega onoga što se događalo. Pa evo stvarno treba odati priznanje i tadašnjoj i sada evo veteranima 102. brigade koji na ovakav način obilježavaju ovaj dan zajedno s nama. Evo, drago mi je da su i pomalo svi ostali, druga gardijska brigada, specijalna policija OSE, pa evo i moja postrojba pomalo prihvatila taj datum i da obilježavamo ovaj datum kao jedan važan događaj u Domovinskom ratu, jer to je jedna, nije prva,
napadna operacija na ovom prostoru, ali svakako prva gdje se forsirala Rijeka po izuzetno teškim uvjetima. Tada temperatura ujutro je bila blizu minus 20. Morate znati, minus 20, sokovi, voda u našim rancima je bila smrznuta. To je bilo toliko hladno, bilo je, kupa je bila smrznuta. I prelaskom, dakle, mi smo se htjeli tiho prebaciti, nismo to uspjeli, nego, naravno da je tu bilo i lupetanja, međutim, evo, neprijatelj, budući je bilo tako hladno, nije očekivao da se može prebaciti neko preko i da bi mogao izvesti ovakvu operaciju. Imamo informaciju, jer smo kasnije čitali, da je jedan koji je bio njihov na straži i da je govorio, evo, dolaze ustaše. A ovi su mu rekli, ajde ti si, malo je bio ograničen, pa su rekli, ma ti nisi normalan, kakve ustaše po ovom vremenu. I navodno da je on jedini uspio pobjeći, jer ovim drugi nisu vjerovali. Ali evo, dragi moji hrvatski branitelji i ratnici, na današnji dan sjećamo se i našeg prvog hrvatskog predsjednika, našeg vrhovnika, čovjeka koji je zajedno s nama stvorio Hrvatsku državu. Danas na Mirogoju, na njegovom spomeniku, pored njegovog spomenika, dakle, također se polažu vijenci, pale svijeće, pa evo i vas sve pozivam koji možete. Bilo bi dobro da, evo, odamo počast tom prvom hrvatskom našem predsjedniku. Međutim, moram na neki način i zahvaliti našem vojnom kapelanu, koji je doista u propovjedi malo otvorio i oči svima nama, a i ja pokušavam kao političar djelovati da ovo što smo mi prošli prenesemo na mlade ljude, na našu mladost. I ovdje bi trebali biti naši sinovi i kćeri i čuti na koji način se je stvarala Hrvatska država, na koji način je oslobođen ovaj prostor, da nije to palo samo od sebe, nego da je, evo, Hrvatska stvorena, nažalost, u krvi naših branitelja. Pa ovom prigodom, evo, želim i obiteljima koje ste ovdje zahvaliti i reći, budite ponosni na vaše sinove, na vaše očeve koji su građeni u slobodu Hrvatske države. I ono svakako stoji, ona jedna rečenica u našoj crkvi Mati Slobode u Zagrebu, gdje piše, gdje poginuli naši govore, nastavite ovaj barjak sveti nositi dalje, tamo gdje smo mi stali. A ako vam je težak, zabodite ga u zemlju gdje su naše kosti. Neka im je vječno slava i hvala. Evo, dragi prijatelji, zahvaljujem se svima na prigodnim obraćanjima. Sada ćemo poslušati jednu prigodnu pjesmicu koju je napisao hrvatski branitelj Hrvoje Horvat. Kupini valovi. Tužno šume, kupini valovi, ovdje su pali mladi sokolovi. Prije 25 godina, kad se herojski branila domovina. Mladi branitelji, naši vitezovi, bili su heroji, šume, kupini valovi, jer domoljubljem opijeni, ginuli su za barjak naš voljeni. 25 godina, tuge i boli, nema sinova i očeva, muževa koje se voli. I naše ratne braće, duša moli za njih i plače. Šume, kupini valovi, počivajte u miru, sokolovi. Vječna vam hvala i slava, neka vam duša u raju spava. Hrvoje Horvat, ratni veteran Gromova. Hvala se gospođi Željki. Evo, dame i gospodo, sada ćemo pristupiti polaganju vijenaca i paljenju svijeća. Pa bi zamolio prije svega da ovdje napred dođu obitelji poginulih i one će prve zapaliti svijeću i položiti vijenac. Nakon obitelji ide udruga 102. brigade Hrvatske vojske.
Evo, pozivam obitelji poginulih hrvatskih branitelja u operaciji Vihor i svih obitelji koje su ovdje s nama da prve polože vijenac i zapale svijeću. Vijenac će sada položiti udruga kluba veterana 102. brigade Hrvatske vojske Novi Zagreb. Volite. Zajednički vijenac će položiti udruga ratnih veterana 2. gardijske brigade Gromovi, klub UKB-a, OMB-a te udruga specijalne jedinice policija OSA Sisak. Izvolite. Će položiti izaslanstvo Sisačko-moslavačke županije. Vijenac će položiti izaslanstvo grada Gline. Vijenac će položiti izaslanstvo općine Lekenik i mjesnog odbora Stiženec.
sada će svijeće zapaliti udruge proizašle iz Domovinskog rata. Molimo udrugu kluba Vrbine da pogleda. Pozivam sve koji sada imaju svijeću, a žele zapaliti da to učine sada. Neki mi vješnja slabo je hvala. Molim vojnog kapelana Don Antonija Mikulića da predvodi molitvu za sve poginule. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji je... Otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Braći i sestre, nakon ovako svjedočanstava, živih braći svjedoka, sudionika ovih događaja, neću duljiti. Ali moram reći jednu usporedbu, evo, ovo forsiranje Rijeke, 102. brigada, isti događaj kod mene, gdje je moj otac sudjelovao operacija Angela 93. u Bosanskoj Posavini, završila je, nažalost, isto sa 11 poginulih i 7 zarobljenih. 102. brigada ovdje, 102. brigada tamo, nažalost, isto sa žrtvama, željeli su, jeli, ponovo vratiti naše mjesto u okrilje naše domovine. Evo, okupili smo se ovdje kako bi zaborav oteli žrtve naših sinova i drago mi je da propovjed ima ploda. Jedna riječ iz propovjedi je nekad dovoljna da je sažvačeš danima, tjednima, tako i ja kad čitam evanđelje, dovoljno mi je jedna riječ ili jedna rečenica. Ono što vi trebate odavde ponijeti je ta svakodnevna misao koju vi nosite sa sobom i to se vidi, ova Hrvatska nije nastala u cvijeću, nego u krvi i boli, ali baš zato što je tako nastala i vrijedi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivalo miru Božijem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Hvala Don Antoniju. Evo, dragi prijatelji, ovim smo... Ja se nadam da imamo snimatelje, imamo. Ako, Zagi, daj molim te mikrofon samo, ovaj. Vidjet će se kamera. Sunce trebalo je obrnuto. Dobro, možemo se premijestiti na ovo. Morate tu stati da... Sve da se spomenik ne vidi ništa. Da, možemo se tako napraviti. Ne zna se ne vidi spomenik. Ranjo, kamera. Evo, molim vas da priđete ovdje iza razglasa da napravimo zajedničku fotografiju zbog počinja sunca, nismo mogli to spomenuti. To vi niste mogli, ja jesam. Požurimo. Ima sunčani aparat. E pa nema, nije to, nek ne možeš baš držati stalno na automatici. Treba nekad biti fotograf. I na oblak, jel? Nekad treba i na oblak. No dobro, ajde. Prestar sam da te naučim više, ja i ti. Ajde, Perec, zvanji taj aparat, taj je s Perecom došao. Ja se ispričam, ja sam više. Thank you.
me vidi. Ovo taj u boji. Gdje smo evo kuruzija? Tako slikaš i onda grbu došli. Imaš? Imaš? Я думаю, мы можем сделать.